Među teologe 20. stoljeća spada i Friedrich Gogarten, o kojemu je knjigu napisao Giorgio Penzo, a koju je objavila Kršćanska sadašnjost. Gogartenova misao, premda je prošla različite faze od liberalne teologije do dijalektičke teologije i do etičko-političke refleksije, obilježena je ponajprije kao sučeljavanje sa suvremenim svijetom. U kronološkom središtu i vrhuncu njegove teologije nalazi se tema sekularizacije. Ona shvaćena kao afirmacija čovjekove autonomije nije u suprotnosti s kršćanskom vjerom, nego je i njezin plod. Friedrich razlikuje sekularizaciju i sekularizam. Sekularizam je izopačenje sekularizacije kojemu se crkva ne može suprotstaviti svojim pokušajem da kristijanizira ili pocrkveni svijet, nego poštujući sekularnost mora živjeti riječ u iskrenoj i otvorenoj solidarnosti sa svijetom.